da je prosvjedovanje indikatorno u Hrvatskoj, svako ima pravo na svoje mišljenje, svoj stav, moramo respektirati jedne druge, razumjeti što se želi poručiti. Ja nisam do sada primijetio da neko od ovih prosvjednika traži neku vrstu susreta s nama, meni barem to nije poznato. Vidio sam da nas nazivaju u svojstvu košu kao i Mengele, se poziva na izvanredne izbore, na ostavke, i to isto demokracija, neće biti izvanrednih izbora, neće biti ostavke, sigurno nismo kao Mengele. Tako moramo malo vidjeti ko se sve tu u tom jednom širokom pojasu nalazi sa kojim interesima, ja to ne znam. Ono što znam, sve što radimo, radimo u interesu zdravstvene zaštite naših građana. Dobro je danas da smo prošli 60% odraslih cijepljenih, da smo prošli 50% cijepljenih ukupne populacije, da je cijepljeno više od 2 milijuna ljudi, evo ovdje sa organizatorima cijepljenja na Velesajmu sa gospodinom Valentinom Rajkovićem, koji vodi civilnu zaštitu. Govori nam o zahvalnosti državljana drugih država koji se zahvaljujući odluci hrvatske vlade, a ona je prepoznala, mi smo prepoznali da je problem COVID-a globalno. Pa smo rekli, tko god dođe u Hrvatsku, da je ne znam koja zemlja, ne mora nikakve veze imati s Hrvatskom, da će dobiti besplatno cijepljenje. Ovdje dolaze ljudi iz drugih država, on vidi primjere iz Rusije, utorkom i četvrtkom. Ja sam sinoć u Beču na ovoj konferenciji, recimo to tako, alumnija Udruge studenta prava koje sam ja predsjedao prije 100 godina, jedna mlada žena se digla i postavila mi je pitanje na način da mi je zahvalila. Kaže, znate, ja sam iz Azerbejdžana i ovdje sam večeras u Beču, kaže ona, sinoć, samo zahvaljujući vama. To je odluka vaše vlade da organizirate besplatno cijepljenje za državljane iz bilo koje države gdje dolaze. I ona je došla, ja to nisam ni znao, nisam ni znao, ona je mlađa, prije 3-4 dana u Zagreb, cijepila se, zahvaljujući našoj politici, mogla je doći u Beč, u Austriju i nazočiti na ovoj konferenciji, jer smo mi to omogućili. Dakle, zašto to govorim? Govorim da ako ljudi iz drugih država, iz Azerbejdžana, iz Rusije, su u stanju doći, investirati u trošak avionskog prijevoza, doći u Hrvatsku ovdje na Velesajmu cijepiti, onda to nije nikakav problem trebao predstavljati za naše građane. Zato ih pozivamo da se cijepe. Naš stav donosimo na temelju onoga što kažu liječnici, što kažu epidemiolozi, što kažu infektolozi, što kažu znanost, sa velikom zahvalnošću i razumijevanjem za sve što rade hrvatski zdravstveni djelatnici. Prošlo vikend smo ministar Beroš i ja kako Dubrava, vidjeli smo u kakvom su teškom stanju naši građani koji su na respiratorima. Uvjeren sam svi oni koji misle i ne znam u kojim se izvorima to napajaju da korona nema, da je to gripa, da je to karijes, da je to ništa, da bi brzo promijenili mišljenje za samo 5 sekundi boravka na intenzivnoj njezi i kada vide da ljudi koji nam trenutno umiru su mladi ljudi, ljudi u dobi, znači ne znam, 40, 50, 80 godina, kogod nažalost nastrada od COVID-a u toj dobi, ispostavlja se na temelju statistike da nije bio cijepljen.